O sveta Rito, zagovornice onih koji su u nevolji, ti koja si znala nositi križeve života s nepokolebljivom vjerom, pogledaj u mene, u mojoj potrebi i donesi mi utjehu. Znaš koliko trpim i koliko je teško nositi ovaj križ, ali pouzdajem se u Božje milosrđe i u tvoj moćni zagovor. Isprosi mi snagu da podnesem kušnje, strpljenje u patnji i pouzdanje u Božju volju. Ako je to Bogu ugodno, molim te, izmoli mi da mogu osjetiti radost i mir u svom srcu. Svetice nemogućeg, tvoja ljubav prema Bogu i ljudima bila je bez granica. Nauči me kako ljubiti i oprostiti da bih ja mogla nasljedovati Krista do kraja života. Amen.